Poštovani gledatelji, dobra večer. Ona je karizmatična humanitarka, počasna hrvatska konzulica u Padovi, ali prije svega predana liječnica i ugledna kirurginja koja se bavi transplantacijom jetre, zahvaljujući čijem su zalaganju i radu u sveučilišnoj bolnici u Padovi spašene stotine života hrvatskih pacijenata kojima je bila potrebna pomoć. Čast mi je zadovoljstvo emisiju u svom filmu pozdraviti doktoricu Nelu Sršen. Dobra večer i dobrodošli. Dobra večer, hvala na pozivu i veliki pozdrav svim mojim ljudima iz moje lijepe domovine. Evo ga. Doktorice Sršen, pomogli ste brojnim ljudima iz Hrvatske, nekim poznatima. Svi znamo za vaše prijateljstvo sa našim pokojnim Arsenom Dedićem i koliko ste se zalagali brojnim anonimnim. Znali ste uopće koliko je ljudi kroz sve te godine prošlo kroz bolnicu u Padovi? Ne. Tisuće ljudi je prošlo. Mm-hmm. Tisuće ljudi je prošlo. Priča je počela 96. godine. Teške, tužne patologije, iskustva koje su često završavale sretnim ishodom. Dakle, od 96. godine do danas, naravno, bila je evolucija, posebno govorimo o zdravstvu što se tiče u mojoj domovini. Dakle, danas sa ponosom mogu reći da pacijenti što se tiče transplantacije ne dolaze više u Padovu. Mm-hmm. Što znači na veliki ponos da se transplantacije jako dobro, uspješno rade u domovini. Iz Hrvatske dolaze još neki pacijenti zbog nekih posebnih, delikatnih vrsta patologija, posebno tretmana ili terapijskih opcija, ali ne toliko niti u Padovu koliko u druge centre gdje se primjenjivaju eksperimentalni protokoli svjetski za neke posebne vrste tumora. To su ove nove moderne, individualne terapije što se danas primjenjivaju za neke vrste patologija tumoralnih. Međutim, zanimljivo je to doba kada ste vi primali i nekako omogućavali hrvatskim pacijentima liječenje u Padovi. Nerijetko ste bili napadani i od talijanskih liječnika, što zapravo donirate i omogućavate transplantaciju strancima, konkretno Hrvatima, a i od hrvatskih koji nisu to baš dobro primali. Kako to komentirate? Sad, kad ste postavili to pitanje, nekako se vraćam nazad u zadnjih 20 godina i kakva sam bila onda, kakva sam sada. Naravno, svako iskustvo i taj evolucijski proces te mijenja. Mijenja u pozitivnom kontekstu, u sazrijevanju, u shvaćanju, prihvaćanju. Kad su dolazili prvi mali pedijatrijski pacijenti, naravno, svi su bili voljni prihvatiti pomoć, pomagali su. To je bilo divno iskustvo. Jedna sredina gdje su stvarno svi davali sve od sebe. Naravno, s godinama stvari su se nekako počeli mijenjati. Sama činjenica što su dolazili stranci, a naravno organa nije bilo dovoljno niti za Talijane, postalo je upitno da li uopće moguće da se stranci na bilo kakav način mogu transplantirati u Padovi. U svim drugim evropskim centrima naime nisu moguće transplantacije strancima. Nekad su možda koja bila moguća početkom tek 90. godina, koje su isto tako 2 do 3 puta u Europi bile skuplje nego u samoj Padovi u Italiji. Prolazim od principa kad dođe jedan pacijent u Padovu i kad treba napraviti nešto, onda ne postoje prepreke što se mene tiče. U trenutku kad upozna pacijenta, u trenutku kad postanem dio njegovog života, ne postoji jedna prepreka koju ja neću prijeći na bilo kakav način da uspijem doći do cilja, naime da dam sve ono što je moguće u zdravstvenom smislu da pružim pacijentu da ozdravi. Uh-huh. Upravo po tome ste zapravo postali prepoznati ne samo po toj medicinskoj ekspertizi, nego po toj činjenici da s pacijentima da zapravo ostvarite jedan poseban odnos. Mnogima ste osigurali praktički da borave u vašem domu koji su bili u takvoj situaciji da nisu si mogli priuštiti drugi smještaj. Imali ste inicijativu da za sve te ljude osnujete i Hrvatsku kuću u Padovi. Šta je s tim? Da, inicijativa Hrvatske kuće naravno rodila se u trenutku kad je dolazio veliki broj pacijenata. Nerijetko se događalo da bi me policija po noći zvala
jer su našli jedno auto hrvatske registracije i jednog gospodina u autu koji je spominjao samo moje ime, nije govorio talijanski, dakle nije bilo razumljivo, nije mogao objasniti zašto on stoji tu u autu. To je bio otac jedne male djevojčice koja je bila na pedijatriji primljena u bolnicu. Zima, snijeg, a otac u autu spava. To su dramatična iskustva. Vi ne možete se limitirati i biti samo liječnik i pružiti liječničku pomoć znajući da oni dolaze u Padovu i da jedini oslonac u Padovi ste vi. Ne govore jezik, nemaju ekonomskih mogućnosti. Dakle, sve ono što dolazi uz sami prijem u bolnicu, uz liječenje, ne možete te stvari ne vidjeti. Žena čiji je suprug tek transplantiran, dakle više nema mogućnosti niti biti uz krevet, sjediti u stolicu do svog bolesnog muža jer je nakon transplantacije u reanimaciji, gdje će ona? Kad se mala Snježana transplantirala, to je bila jedna jako čudna priča, možemo o tome kasnije, i išla u transplantaciju, mama nakon tih 10-15 dana koje je provela na pedijatriji uz nju i spavala zajedno, naravno, uz njen krevetić, dok je bila bolesna, dok smo je radili valutaciju za transplantaciju. U jednom trenutku, kad je konačno transplantacija završila i bilo je sve u redu jer je preživjela, a svi smo bili uvjereni da neće preživjeti transplantaciju, našla se u hodniku ispred reanimacije. I imala je nekih 100 maraka u novčaniku koji su čak netko i ukrao taj novac. I naravno došla sam vidjeti je li curica u redu u reanimaciju i nađem nju ispred i pitam je što ćeš sada. A snaću se. Gdje će se snaći? Nije imala ništa ta žena. Ali to su bili posljednji trenuci jer uspjeli smo da preživi transplantaciju. Dakle, to su bila posebna stanja uzbuđenosti, sreće. Onda i nisam lako, uopće razmišljala. Pogledala sam i rekla, dođi kod mene kući, prespavaj malo, sredi se malo, prespavaj, odmori se. I ta priča je nastavila negdje oko dobrih možda 9-10 mjeseci, skoro godinu dana. Jer nakon transplantacije, kad izašla iz bolnice, trebala je ostati u Padovi, dolaziti na kontrole. U međuvremenu, dolazeći iz Travnika, su ostali bez kuće, koja je bila urušena tijekom rata. Dakle, ostali su stvari bez ičega. Ali imali su jednu neopisivu energiju, jednu neopisivu ljubav, osjećaj sreće, zadovoljstva. Dakle, ja sam trebala samo to začiniti na neki način, da dan i pružim mogućnost da to žive i prožive na pravi način. I ostavila sam tu cijelu obitelj da se osjete kao obitelj i otišla sam iz kuće. Nakon 20 i više godina koliko je prošlo od toga i danas se sretnemo i pričamo o tim trenucima i onda shvatiš u stvari da je to jedan predivan, nepojmljiv dio tvog života koji te stvarno čini bogatom. A takvih priča je bilo jako puno. Kako su pacijenti uopće dolazili do vas? To je već bila predaja neka. Znalo se da tamo postoji doktorica koja evo će napraviti sve i da se čovjek izliječi i da mu pomogne na svaki drugi način. S jedne strane, sami pacijenti kad se vrate, naravno, pričaju o svojim iskustvima, o doktorici kakva je bila, kako se ponašala, kakva je struktura bolnice. Samo da vam kažem, pacijenti, naravno, dobar dio, skoro nitko od pacijenata, osim onih pacijenata koji su dolazili iz Istre, naravno, nije govorio, nije razumio jezik. Dakle, komunikacija je bila vrlo teška, posebno poslije operacije, kad je pacijent imao bilo koji problem sa bolničkim osobljem, nije bilo lako komunicirati. I ono što je predivno, bolničko osoblje su hodali na podjelu, imali su, svaki imao po jedan papir sa pripremljenim rečenicama sa hrvatskog na talijanski, sa talijanskog na hrvatski. Mm-hmm. Dakle, sva ona moguća pitanja koja su u tom trenutku bila interesantna i važna za samog pacijenta. Mm-hmm. I to je za mene bio veliki znak respekta, veliki znak pažnje. Dakle, nije ako pacijent nešto pita, ne razumijem, briga me. Ako pacijent nešto pita, učinit ću sve da ga razumijem i da mu pomognem. S druge strane, naši pacijenti su takvi da, za razliku od Talijana, koji i kad bi imali puno problema i bolova i bilo kakvih komplikacija, rijetko bi tražili, zvonili da dođe osoblje bolničko preko noći kod njih. I kad bi mi ujutro pričali što su imali, što je bilo i na moje pitanje zašto nisi zvao bolničarku, nisam htio smetati.
To bi naši rekli. To bi naši rekli. Nije htio smetati. Jer to na neki način čini dio našeg mentaliteta, naše strukturiranog karaktera. Naime, dolazimo iz jedne sredine gdje nismo baš bili toliko maženi, razmaženi i nismo baš bili uvjerenja da imamo sva prava na ovom svijetu. Nekako smo došli smo iz jedne sredine koja je ipak malo drugačija od Italije. Evo prilika da sada napravimo malu pauzu pa ćemo pogledati praktički priču o vašem životnom putu, svjedočanstva nekih vaših suradnika, pacijenata. Evo, dakle, da vidimo kako je zapravo išao taj vaš put iz Metkovića preko Hvara, Splita pa do Padove. Evo ga. Doktoricu Nelu Sršen upoznao sam prije 20 godina kada sam bio na specijalizaciji iz interne medicine na sveučilišnoj bolnici u Padovi. Nela je tada bila već specijalist kirurgije, ona je radila na klinici za kirurgiju. Sigurno je da je već tada uživala veliki ugled u talijanskoj bolnici u Padovi, ali ne samo u Padovi, već u Italiji, jer sveučilišna bolnica u Padovi jedna je od vodećih ustanova, medicinskih ustanova, ne samo u Italiji nego i u Europi. U ovim godinama našeg poznanstva za Nelu bih mogla reći samo najbolje i o njenom karakteru i njezinoj profesionalnosti. A ja je poznajem kao vrlo velikodušnu osobu, dobronamjernu prema svim ljudima i uvijek spremnu pomoći. Svakako, doktorica Sršen ima odlične kvalitete kao liječnik, visoko je profesionalna, odličan je kirurg sa širokim znanjem, ima jedan odličan odnos sa bolesnikom, znači postoji jedna odlična komunikacija bolesnik-liječnik, što je preduvjet za dobro liječenje i za dobar ishod liječenja. Te oči glas koji ulijevaju nadje povjerenje učinili su do 3 mjeseca koje sam pravila u bolnici budu puno lakši. Doktorka Nela je spasila moj život onda kada niko nije želao da preuzme odgovornost. Zbog toga ona je jedna od najsvetlijih tačaka u mom životu i u našoj porodici. I volila bih da upoznate malu Nelu koja nosi ime po njoj. Žena kojoj pričam postala je moj idol. Sigurna sam da bi svijet bio puno bolji kada bi postojalo više ovakvih ljudi. Sa svojim poslom, odnosno profesionalnom karijerom koja je izvan granica Republike Hrvatske, je postigla puno, a ono što ja mislim da joj je izuzetno na čast, odnosno ono što je napravila izuzetno dobro, u vremenima kada možda nije bilo moguće u Hrvatskoj organizirati neki zahvat, pretragu ili liječenje, ona je stvarno sve svoje snage i sve svoje mogućnosti usmjerila na to da pomogne svima koji su bili potrebiti u tom trenutku i u tom razdoblju. Ono što je mene posebno dojmilo tada je i njezina predanost i spremnost da pomogne bolesnicima koji su tražili njezinu pomoć iz Hrvatske, jer Nela se nije samo založila za njihovu medicinsku skrb i bolničku skrb, već se brinula i za njihove privatne probleme, brinula se za njihov smještaj, gdje će dobiti smješteni obitelji, pratioci i roditelji ako su bila u pitanju djeca. A često je, sjećam se, Nela u određenim situacijama čak bi znala i ugostiti obitelji bolesnika i same bolesnike u vlastitu kuću.
Ona radi i dalje, ona ne posustaje, ona se i dalje trudi da što više pomogne ljudima, bez obzira gdje je radila i gdje je bila. Prisjetimo se sada malo vaših početaka. Zanimljivo je kako ste došli do Padove kao studentica, završili tamo, počeli raditi. Kako je išao taj put? Već u to doba kada baš to nije bilo. Danas mladi ljudi su dosta mobilni, odlaze u inozemstvo, to je nekako dosta sad i popularno. Međutim, tada kada ste vi odlazili, to je bilo prije 30 godina. E, da. Kako je to bilo? Kad sam se našla u autobusu iz Splita za Trst zajedno sa švercerima koji su dala. Naravno, taj put nije bio put iz nekog kaprica ili zato što mi nije bilo toliko poželjno ili komodno ostati onda u onoj mojoj domovini koju sam silno sanjala. Iz jednostavnog razloga što dolazim iz jedne malo tvrđe sredine, iz Neretve, gdje su me odgajali djedovi koji su po mentalitetu uvijek bili Hrvati. I možda je to, ja sam to nekako kod dijete upijala, taj njihov mentalitet. U Splitu sam se našla u osnovnoj školi blizu Lore, Luke, vojne baze gdje su većina djece bili sinovi, kćeri od vojnih oficira koji nisu bili, većina njih nisu bili Hrvati porijeklom, ali u svakom slučaju imali su drugačiji način razmišljanja. Tako da su moji prvi konflikti vezani za moj identitet nacionalni počeli već u osnovnoj školi, naravno. Bilo je dosta epizoda, sjećam se da su koji put je bilo i fizičkih napada isto na mene. Ali znate, djeca se uvijek potuku na neki način ili nešto slično. To nekako se vuklo i kroz srednju školu isto. U muzičkoj srednjoj školi, umjetnička škola od Split, umjetnički smjer, bila sam dosta buntovna. I nekako sam uvijek išla protiv svega onoga što se tada govorilo, što se na neki način trebalo prihvatiti. Sjećam se, često su se ispunjavali neki formulari u školi gdje je pisalo državljanstvo, specificirati nacionalnost. Meni je bilo logično da napišem Hrvatica jedno i drugo, Hrvatska Hrvatica. Nisam bila svjesna da sam se našla u jednom drugom kontekstu, ali dijete tako odgojeno, tako razmišlja, naravno. Dok jednom trenutku nisu zvali moje roditelje, tata imao veliki problem, a mene su 2-3 puta suspendirali iz škole. Kad sam maturirala, zvao me tada direktor škole i rekao mi je: Sršenica, dobila si diplomu i za tebe ovdje više nema mjesta, seli se. Zamislili. Da. Ono što je onako smiješno, što nakon 20 godina poslije kad sam se vratila, a naime nakon rata kad sam se vratila prvi put, šokiralo me. Ti isti ljudi koji su mene maltretirali su bili možda najveći Hrvati poslije rata. I tu čovjek shvati u stvari prilagodbu ljudskog karaktera i prilagodbu ljudskog bića. To je možda ono što je meni nedostajalo na neki način. Ali čovjek sazrijeva s vremenom, shvati možda. Nije da shvati, ali prihvati. Prihvati ponašanje drugih ljudi, naravno. Dakle, tada se niste osjećali dobrodošli u tom miljeu i zapravo ste otišli negdje u potrazi za nekim mirom, srećom u Italiju, baš u Padovu. Pa mislim da je za mene to bila problem opstanka. Ako sam htjela nastaviti živjeti na možda jedan prirodni i kulturni način, imati slobodu, a sloboda znači biti svoja, tada sam shvatila da u stvari za mene nije bilo mjesta u mojoj domovini. Put do Padove je bio jako težak. Trnovit je to put bio. Jer tada smo troje, sestra i brat, pokojni. Bili smo veliki, brat je već bio na fakultetu. Sestra je već bila u Padovi na fakultetu.
I dakle, svi troje smo bili na školovanju. Ekonomske mogućnosti nisu bile toliko velike da bi mogli mirno sebi priuštiti sve te godine studiranja, naravno. Tako da smo se nekako počeli snalaziti. Ali kako biva u životu, a to se zove kvantna fizika, uvijek se stvore neke situacije koje ti daju mogućnost da realiziraš sebe i sve svoje snove. Na početku smo bili kod časnih sestara jer smo se osjećali puno sigurnije. Ali to su bili veliki troškovi, da. Nakon toga sam imala sreću, jedna gospođa porijeklom Slovenka, jedna bogata obitelj, su tražili jednu mladu ženu koja bi stanovala sa jednim gospodinom, rodbinom, koji je imao aterosklerozu. Dakle, jedan stariji gospodin koji se gubio, jednostavno ne bi više sebe prepoznavao, ne bi prepoznavao ljude oko sebe. Dakle, bilo je vrlo teško ostaviti ga samoga na 2 minute, po noći bi izlazio vani na ulicu ili svoju rodbinu ne bi prepoznavao, bio bi koji put agresivan. Sad dođe to malo, ta mala curica, 19 godina, tek upisana na prvu godinu fakulteta, jedva je govorila talijanski jezik. Ja se nađem kod tog starijeg čovjeka i spavam kod njega, kuham mu, radim koliko mogu, naravno studiram u isto vrijeme. Ne znam zašto, ali vjerojatno je to neki njihov instinkt, ne toliko racionalna komunikacija, nego možda ono što su oni osjećali, što je on osjećao u tom trenutku. On je bio miran sa mnom uz mene. Bilo je naravno puno agresivnih situacija i tako dalje, ali na neki način ja sam sebi platila studij, prve godine studija na taj način. Nakon njega sam bila kod jedne starije gospođe, isto jedna jako bogata obitelj koja je živjela sama i njoj je bilo potrebno da ima nekoga kod sebe. To je bio možda najljepši period jer imala sam svoju sobu, imala sam svoj mir, učila sam. Dakle, meni je fakultet bio 6 godina, 6 godina sam trebala učiti. I to na stranom jeziku kojeg niste perfektno znali, je li tako? Nisam uopće učila latinski nikad, ja nisam znala jednu riječ latinskoga. I sjećam se ispita iz anatomije, to je za mene bilo nešto neopisivo, ali onda svak kaže, ako položiš anatomiju, imaš dobre šanse da ideš dalje. Ja kad sam se upisala, kad sam vidjela koji su ispiti, živjela sam u uvjerenju prve 2 godine da ja neću nikad završiti medicinu. Govorila sam sama sebi što ti ovo trebalo u životu. Onda kad sam položila anatomiju to ljeto, učeći 20 sati dnevno, jer anatomija se uči na pamet, naravno. Kad sam uspjela položiti anatomiju, onda sam shvatila da ipak postoji mogućnost da možda i diplomiram. Nisam znala da ću diplomirati u prvom roku na vrijeme, dakle jedno od prvih, sa punim ocjenama i da ću 2 mjeseca nakon toga biti na specijalizaciji. U međuvremenu ste se i zbog pomoći hrvatskim pacijentima, zbog humanitarne pomoći tijekom rata koju ste organizirali tako. Međuvremenu ste postali i počasna konzulica, jel tako, Hrvatske u Padovi. Šta vam znači taj dio posla i taj dio zapravo? Pa, počasni konzul je jedna, zvuči jako lijepo, jedna divna titula koja zvuči jako lijepo, ali ako se shvati ozbiljno, podrazumijeva jedan cijeli splet i niz odgovornosti koju čovjek, jer u svakom slučaju počasni konzul predstavlja domovinu. Dakle, samo njegovo ponašanje, samo njegovo iznošenje izjava i njegova interrelacija sa Talijanima, dakle, to sve naravno pospješuje njihovu percepciju o domovini. Dakle, ako se ja ponašam na jedan korektan i pozitivan način, logično da će oni u svojoj percepciji doživljavati Hrvatsku kao jednu pozitivnu zemlju. U međuvremenu sam postala, ponudili su mi da postanem predsjednica počasnih konzula Italije, što nisam mogla jer to je podrazumijevalo česti odlazak u Rim, u Ministarstvo vanjskih poslova na sastanke. Prihvatila sam da budem potpredsjednica počasnih konzula. Dva puta sam organizirala isto tako svjetski kongres počasnih konzula, jednom u Padovi naravno i jednom u Zagrebu.
To je bilo predivno iskustvo. Svi ti počasni konzuli su se vratili svojim kućama, a bilo ih je negdje oko 80-ak iz cijele Italije, koji predstavljaju druge zemlje svijeta. Vratili su se sa jednim novim, bogatim iskustvom. Jer u ta tri dana kad su bili u Zagrebu, oni su stvarno živjeli sve ono što moja domovina može ponuditi najljepše. I bili su presretni. Oni su se vratili sa prekrasnim iskustvima o kojima su poslije i pisali i pričali. Dakle, to je za mene počasni konzul. Servirat, prezentirat ono najbolje što ti možeš ponuditi predstavljajući svoju domovinu. To je jedno lijepo iskustvo, ali teško je. Teško je jer taj osjećaj odgovornosti imaš uvijek sa svima. Ima situacija gdje se dogode i neugodne stvari i negativne stvari koje moraš rješavati. Doktorice Sršen, imate već dvije specijalizacije iz kirurgije i plastične kirurgije, ali razmišljate i o psihologiji. Na tom tragu je i vaša knjiga koja je praktički bila bestseller i u Hrvatskoj i u Italiji, Rak na duši. Povezivanje praktički bolesti, tumora i raznih oboljenja sa traumama, sa stanjem uma, sa stanjem duha. S obzirom da obično imamo ili ljude koji su fokusirani na medicinski znanstveni pristup i one koji su recimo skloni alternativi holističkom pristupu. Vi i jedan i drugi smatrate dijelom iste priče. Pa, to vam je isto kad neko kaže znanost je jedno, religija je drugo. A danas konceptualno znanost i religija su ista stvar, samo gledane na dva različita načina, na dva različita pristupa. I jedna bez druge teško može se razvijati i teško može opstati. Gledala sam, čitala sam naime o velikim svjetskim znanstvenicima zadnja tri stoljeća, tko su od njih bili vjernici, a tko nisu bili vjernici. U stvari se pokazalo da veliki dio njih su bili vjernici. Na kraju krajeva možda bi trebalo definirati što znači uistinu biti vjernik. Što je vjera? Vjera je najprije spoznaja samog sebe. Kad mi spoznamo samog sebe, samog sebe, tada shvatimo u stvari da ta vjera, taj Bog koji se nalazi u crkvi, kojega ti propovijeda svećenik, da taj Bog si ti. Da si ti komad tog Boga koji živi u tebi. Dakle, ti si dio nečega velikoga. Ti nisi izoliran od toga. Taj Bog je u tebi. I kad ti počneš otkrivati tog Boga, ti otkrivaš u stvari onu istinsku pravu vjeru. I mislim da je to cijela srž našeg postojanja. Biti dio nečega velikoga, nečega neprocjenjivoga i imati tu privilegiju da budemo svjedoci ovog trenutka. Na koji način smo svjedoci? Jer smo svi duše, postojeće duše, koje postojimo u jednom materializiranom stanju, koje je naše tijelo. Da li možemo odvojiti dušu od našeg tijela? Mislim da ne možemo. Naša duša i naš duh su u interrelaciji i povezani su s onim nečim. Nekad se zvao Bog kojega bih tražila ili bi bila sigurna da se nalazi u crkvi. Danas taj Bog je u meni. I danas se povezujem sa tim univerzalnim Bogom. Možemo ga zvati izvor, možemo ga zvati kako god hoćemo. Ali to je dio naše vjere i naših uvjerenja. Kad pacijent spozna da sve ono ili puno onoga što mu je potrebno da realizira sebe, posebno govorim o zdravlju i o bolesti, i da možda najveći okidač i najveća i najjača terapija počinje od njega samoga. Dakle, da on shvati da može uistinu aktivirati sve svoje unutarnje mehanizme ozdravljenja. I to je uistinu taj okidač koji će njega promijeniti definitivno. Gdje pacijent će apsolutno promijeniti sve svoje životne prioritete. Gdje će u jednom trenutku pogledati iza sebe i pogledat će kroz cijeli svoj život koji je do tog trenutka preživio, prošao, živio. I tada će shvatiti puno situacija životnih koje možda mu tada u tom trenutku nisu bile potrebne, reakcije koje nisu bile potrebne i eliminirat će puno stvari iz svog života.
često se kaže i često se čuje od mnogih pacijenata, bolest je jedna vrsta blagoslova za mene. Jer u tom trenutku u stvari su tek tada sazrijeli i imali svijest o sebi, o svom životu i o svom postojanju. Kad vidite nekog ko je ogorčen, ko je osuđujući, ko se pita zašto baš meni, jer i to je ljudski, jel? I to naravno, je ljudski. Čovjek naravno je prestravljen sa fatalnom dijagnozom. Kako onda, recimo, tog čovjeka koji eto nema neke unutrašnje resurse, neku hrabrost na taj pravi kolosijek izlječenja dovesti? U principu, pacijent, svaki prvi susret sa pacijentom je u stvari vidim pacijenta, vidim to biće. Mm-hmm. Ali vidim i to elektromagnetsko polje. Vidim tu interferenciju, tu komunikaciju već tih elektromagnetskih polja. Dakle, već kad pacijent uđe, promatram njegov izraz lica, promatram ga njegov način na koji govori o svojim simptomima. Dakle, tada već shvaćam koliko ima razvijenu svijest o svojoj bolesti ili nema. Pokušam shvatiti koliko ima još dozu pozitivnosti u cijeloj toj priči. Dobar dio tih pacijenata, zahvaljujući naravno evoluciji medija i interneta, su već kao da su doktorirali na temi te bolesti svoje, prikupljajući niz dezinformacija isto tako i stavljajući često sebe jedan negativni kontekst. Dakle, oni već sebe percepiraju kao one koji su u onom postotku pacijenata koji neće preživjeti operaciju, jer bolest sama po sebi je vrlo agresivna. Dogodilo se više puta koji pacijent bi došao sa teškom bolešću jetre, stavljen na listu za transplantaciju, i dogodilo se da se ti pacijenti ne samo da su ozdravili, naravno, skinili su se sa liste, vratili su se njihovi novci koji su platili za transplantaciju, i dva puta mi se dogodilo da me kolegica iz Sarajeva, jedna divna šefica gastroenterologije, slala poruke, komplimenti, pacijent izgleda odlično na uspješnoj transplantaciji. Ja odgovaram, pacijent se nije transplantirao. Što se dogodilo? Nije sigurno neka posebna terapija koja je bila mirakulozna za tog pacijenta. Jednostavno, participacija samog pacijenta. Jer ono što u principu često se dogodi, da pacijent dođe sa svojom dokumentacijom u ambulantu kod liječnika i ovisno s kim dođe, ali uvijek taj neko drugi govori o njegovim simptomima, jer taj neko drugi najbolje zna kako se pacijent osjeća, najbolje zna kako, gdje, na koji način boli tog pacijenta. Pacijent je, samo donese svoje tijelo i sjedi. I tada već tu stvari počinjem shvaćati da pacijent uopće ne participira u svojoj bolesti. Pokušam kroz priču dati do znanja pacijentu da je tijelo njegovo, da je bolest njegova. A da sam ja samo jedan partner koji će dati priliku i mogućnost da zajedno tražimo sva terapijska rješenja i sve solucije moguće za ozdravljenje. Ti pacijenti počnu voditi računa o sebi. Od najmanjih i možda elementarnih stvari, mjeri tjelesnu težinu svaki dan, mjeri cirkonferenciju, struka. Dakle, sve one male parametre koji naravno su determinantni za eventualne probleme i komplikacije što pacijent može imati. Interesantno je, u knjizi govorite o tome kako je dakle, trauma ili frustracija koja je najčešće nastala u nekoj formativnoj dobi u djetinjstvu na neki način okidač, zapravo to djetinjstvo. Vi ste imali jednu zahtjevnu situaciju, sasvim mladi, još u osnovnoj školi ste se zapravo bili prisiljeni odvojiti od roditelja. I kasnije je to po vama zapravo dovelo do vaše bolesti. Da, i mislim da emotivne, posebno emotivne traume koje sam proživjela kroz djetinjstvo sigurno su bile determinantne poslije za ono što danas ja jesam i ono što danas ja radim kroz svoj život. Kad ste konkretno i zašto morali otići tako rano od kuće?
Zato što neki koji umjesto da rade svoj posao, rade posao drugih. Jedna gospođa me, profesorica muzičke škole, strankinja, koja se greško našla u mojoj kući, tu večer me slušala kako sviram, kako pjevam. I onda je bacila bubicu moje roditeljima da bi bila šteta, da sam toliko talentirana, da bi me trebalo upisati u muzičku školu. I nagovorila je moje roditelje da me odvedu u najbliže mjesto Split na prijemni ispit. A živjeli ste na Hvaru? Živjela sam na Hvaru. Hvar je bilo tada malo mjesto, sve obitelji su se znale, dakle imala sam apsolutnu slobodu, mogla sam ići gdje sam htjela, u bilo koju kuću, svi su me poznavali, prihvaćali kao vlastito dijete. Dakle, osjećala sam se jedna mala princeza u tom malom mjestu. Naći u Splitu, jednom velikom gradu, položiti taj prijemni, za mene je bila jedna igra, bio je jedan lijepi izlet sa mamom, prošetat, nešto kupit, za mene je to bila igra. Nisam bila svjesna koliko je ta igra bila poslije determinantna kroz cijeli moj život, jer dva mjeseca nakon toga sam se našla s jednom malom torbicom i mamom koja me vodila u Split upisati u školu, i u muzičku školu, i u osnovnu školu. I tamo ste bili sami, bez roditelja. I smještao ju kod jedne obitelji, meni nepoznate, jer nikakvog afektivnog odnosa nije bilo između mene i te obitelji. Dakle, bez ikakve vrste onog bazilarnog afekta koju dijete treba dobiti, što destabilizira naravno emotivno dijete. Koliko ste godina imali tada? 7,5 godina sam imala. I to je bilo, sjećam se, često sam stala na prozoru u toj zgradi velikoj, neki visoki kat, 12. 13. gledala sam dolje ljude, jedva prepoznavala, ali svima njima sam tražila samo kad će se moja mama pojaviti ili neko. Jer sam mislila da je to samo jedan ružni san, jedno ružno iskustvo koje će trajati vrlo kratko i neko će doći po mene. To su bile te prve godine. Naravno, eto, to vam je psihoneuroimunoendokrinologija. Kao dijete sam jako puno somatizirala isto, i tako da sam imala i tjelesnih problema, fizičkih problema. Dakle, to vam je dokaz koliko jedna životna situacija može utjecati na zdravlje. Bez obzira ili to dijete ili to odrasli čovjek. Ta priča je se poslije prožimala od 7. godine pa sve do 18. godine dok nisam maturirala. Dakle, na neki način je postalo stvari prihvaćanje te jedne situacije. Kad bi dolazila u Hvar koji vikend, tada bi nekako plakala bi cijelo vrijeme, naravno, na trajektu putem i na odlasku i na dolasku. Jer u principu nemaš tu afektivnu bazu, nemaš tu afektivnu potporu. I mislim da je to je ono osnovno što nas determinira kroz život emotivno. Posljedice svega toga, naravno, sam platila jako puno kroz svoj život, s jedne strane. A s druge strane, mislim da je moje ponašanje prema pacijentima je baš uvjetovano svojim životnim iskustvom, jer kroz svu tu patnju koju sam prošla kao dijete, kroz svoj život, jednostavno je vidim u drugima. U svakoj poteškoći koju ima to biće ispred mene, ne mora to biti dijete, to može biti pacijent koji ima bolest, ali to je opet jedna vrsta patnje, velike patnje, jer onkološka bolest, teška onkološka bolest, gdje pacijent vidi sebe pred jednim zidom i zna da od života mu ostaje još vrlo malo, to su naravno velike emotivne krize, i tu na neki način vidim sebe u njemu. I baš zbog toga nekako stvara tu reakciju, učini sve da se to ne dogodi ili da se dogodi što kasnije ili da se dogodi na jedan možda humani način, način prihvaćanja. Kako recimo sebi to objasnite, te dramatične ishode tako djece koja je to podlegnuta od tumora, onda ne dolazi u pitanje i sva medicina i sva vjera i sav život nekako odjedanput izgubi logiku, smisao. S godinama čovjek shvati puno stvari, nauči. Na sreću, kažem, imamo tu tendenciju evolucije našeg identiteta, naravno, na bolje. Danas, ako se nađe u istoj situaciji i dogodi se da se nađe u istoj situaciji, reagiram na drugi način. Zahvalna sam Bogu što mi je dao tu mogućnost da u ovih 25 godina životnog iskustva sa tisuće pacijenata na neki način sublimiram život s jedne strane. Shvatim
da ima ta jedna granica do koje naše tijelo može biti izliječeno i može se liječiti. Kad se ta granica prođe, ali često nismo svjesni te granice, kad se ta granica prođe, tada moramo jednostavno prihvatiti činjenicu da naše tijelo ne može više izdržati bilo kakvu vrstu terapije i u tom trenutku nema liječnika, ima čovjeka, ima onoga koji će te uzeti za ruku, ima onoga koji će ti pomoći da ne osjećaš bol, ima onoga koji će ti pomoći i dati potporu u najgorim trenucima i biti uz tebe, jer kad te više ne bude, nećeš plakat. Bićeš miran. Zašto? Jer si dao sve od sebe tom čovjeku i učinio si sve od sebe. A zašto? Ja se danas sebi postavljam druga pitanja zašto. Zašto su danas tumori drugačiji od tumora koji su bili prije 20-25 godina kad sam počela kao mladi specijalist, kirurg na odjelu kirurgije? Onda, prije 25 godina tumori su bili karakteristični za ljude neke određene životne dobi, 65-70 godina. I učili su nas na univerzitetu da svaki tumor ima svoje simptome. Dakle, simptomi ti, pretpostavlja se da bi tumor mogao biti taj. Sve se to okrenulo danas. Apsolutno se okrenulo. Kako to tumačite? Što se više razvija znanost, a znanost se razvija eksponentno, vidimo to po ovim po medijskim strukturama, na isti način se razvija tumor i tumorske bolesti. Kao da postoji neka vrsta mutacije. Kao da je tumor ima tu neku memoriju, ima tu neku svoju vrstu, ajmo reći, neke inteligencije. Kao da on prepozna u stvari lijek, koji može biti kemoterapik, naravno. Kao da ga prepozna i u vrlo kratkom vremenu stvori otpornost. Znači, medicina sama po sebi nema odgovore. Uvijek moramo dodati ovaj drugi pristup. Ne bih rekla da nema odgovore, nego bih rekla da medicina konstantno traži odgovore. Zašto mladi ljudi danas ezordiraju sa tumorima i kad dođu kod liječnika, dođu sa već avanciranim metastazama? Gdje su oni tumori koji su nekad bili karakterizirani sa nekim simptomima koji bi doveli tog pacijenta do liječnika, radili bi sve instrumentalne pretrage, došli do dijagnoze, bila bi operacija? Kao da se taj dio na neki način preskočio. Danas nam dolaze mladi ljudi, ezordiraju sa komplikacijama, metastazama. Kako to tumačite? I teško nađemo primarni tumor. Imate odgovor na to? Tražimo odgovor, tražimo. Naravno da je odgovor vezan ne za jednu stvar, nego za puno stvari. Pa eto, u zadnjih 15 godina često asociram razvoj tumoralnih oboljenja sa virusima, sa raznim virusnim oboljenjima. Jer živimo često od tih dogmi, od tih koncepta da imamo neke definicije za neke stvari. Da li danas je uistinu to tako? Da li danas uistinu trebamo prihvatiti one stvari koje smo učili prije 10, 15, 20, 30 godina? Ja se pitam, zašto to moramo prihvatiti? Zašto nitko od nas nema hrabrosti da istupi s nečim što bi možda moglo biti malo drugačije? Jer se uvijek bojimo biti kritizirani, bojimo se eksponirati zato što imamo neko drugo mišljenje. Zato što će nas bilo kakvo liječničko društvo iz bilo kakvih drugih interesa na neki način marginalizirati. Dakle, osjetit ćemo se opet sami. Nemam taj strah, jer više nemam godina da se osjetim marginalizirana. Mislim da sam svoj dobar dio napravila. Naravno, čeka me još uvijek, jer moji snovi će umrijeti kad mene ne bude. Dakle, svaki pacijent i svaki trenutak koristim da naučim, da napravim ono nešto najbolje što mogu. Znanost je jako evolvirana i svaki dan izlaze i novi lijekovi, i nove terapije, i nove metode liječenja. Ali, nažalost, paralelno nekako rastu i onkološka oboljenja koja su puno agresivnija. Dakle, zašto? To je jedno pitanje koje konstantno postavljamo sebi, koje ćemo pretpostavljam postavljati sebi još puno godina, nažalost.
Činjenica je da vi imate taj pristup da i znanost i medicina, kao i taj holistički pristup i participacija pacijenta i njegov osobni razvoj su ključni u stvari za sretne ishode. To zapravo preporučate svim svojim pacijentima. Naravno. Vama je puno toga jasno kad sam pacijent vas počne pitati što može jesti, da li može jesti ovo, da li... Pacijent ne sluša sebe. Pacijent sluša druge. A kako ja mogu znati za tebe, za tvoje tijelo, ono što tvoje tijelo najviše prihvaća ili što ne prihvaća? Ja ti mogu dati neki input, mogu ti dati neke naputnice, ali ja ne mogu odlučiti za tebe, za tvoje tijelo. Niti ja mogu dati neke upute što trebaš napraviti. Ali učinit ću sve. Učinit ću sve da ti sam razviješ svijest o sebi, o svojoj bolesti i da ti sam počneš shvaćati kako tvoje tijelo funkcionira i ono što je najbolje za tvoje tijelo. Kemoterapija. Neki je prihvaćaju, neki ne prihvaćaju. Ima oni koji je prihvate, ali najviše doživljavaju, proživljavaju nus pojav od kemoterapije. Malo se koncentriraju na efektivne rezultate same kemoterapije. Dakle, nema ni smisla proći kroz velike cikluse kemoterapije ako ti već preventivno znaš da ta vrsta kemoterapije, gledajući na internetu, već znaš da si ti onome postotku 25% od onih koji sa tom kemoterapijom će preživjeti 3 do 6 mjeseci. I prvo stvar što će te pitati pacijent, da li mi otpada kosa? Da li ću biti tako loše? Dakle, koncentrira se samo na nus pojave. Ne misli na pozitivne efekte same kemoterapije. Tim više što ne misli, u ovom trenutku su ove opcije moguće terapije. Za 3, za 6 mjeseci naučit ćemo nešto više. Danas se razvijaju fantastične metode individualne terapije. Rade se molekularne analize samog tumora. Dakle, otkrivaju se receptori i stvaraju se nove molekule, nove farmacijske formule koje djeluju baš na te receptore tih onkoloških proteina, blokirajući rast, dakle sam razvoj tumora, i na taj način pospješuju, naravno, i blokiraju razvoj tumora i samu izlječivost te bolesti. Dakle, ono što je danas nemoguće, za 2, 3, 6 mjeseci će biti moguće. I to je ono što pacijent treba shvatiti. Da bolest se rješava korak po korak. Evo, predlažem da napravimo malu pauzu. Pronašli smo neke vaše dugogodišnje drage prijatelje, pa su oni komentirali Nelu Sršen iz jednog malo drugačijeg ugla, pa ćemo nastaviti razgovor. Nelu sam upoznao na jednom organiziranom konziliju vezano za liječenje jednog pacijenta koji je trebao biti prebačen u Padovu. Prvi dojam je bio wow. Dobra, stručna, pametna, lijepa, interesantna. A kako je mogu biti napola Hrvatice, napola Talijanke? Nelu sam upoznao 2005. s tim razlogom što sam tamo u Padovu odveo svoju suprugu koja je bila dosta teško obolila. Kad sam vidio tu ženu, vidio sam jednu srdačnu, vrlo dragu odmah osobu, brižnu. Danas je još stručnija, još pristupačnija, još dobronamjernija, još spremnija za pomoć. Znači, nikad nije bilo slučaja gdje ona imala neko rješenje. Ona ne krije svoje znanje, nego ga dijeli sa svima nama. Neko koji je toliko raspoložen, vrlo prijateljski prema svakom. S druge strane, možda će se, kažem, i ona začuditi, kako kažem, prepuna jedne samoće koja je možda sakrivena i od nje sama. Kad čujem ime Nela... Na pamet mi padne transplantacija jetre. Riješ sama. Divim se njezinoj životnoj snazi. Složenosti njezine osobe. Mislim, to je žena koja ne odustaje. Zna živcirati jedino samu sebe. Zna živcirati kada ne odustaje. Pa nikad kraje, uvijek ima neko novo rješenje. I nekad kad vidimo da neke stvari možda imaju svoj kraj, ne, ona neće odustati, ona ide dalje. Nela je medicinu za svoj poziv odabrala jer voli izazov
i adrenalin. Zato jer je medicina za nju jedan način da se uđe i u vlastitu i u tuđe biografije. Njezino najveće postignuće je humanost. Ona sama. Najsretnija je kada je pacijent dobro. Kada radi svoj posao. Da je lik iz bajke, bila bi Merlin. Ona ne može biti lik iz bajke, ali bi mogla pisati bajke. Italiju je za život odabrala jer voli modu, umjetnost i voli dobru hranu. Ne vjerujem da je odabrala Padovu zato jer je Padova recimo lijepa. Jer onda je puno zgodnije ići u Veronu recimo. U Hrvatsku bi se vratila jedino kad bi bili Italija. U Hrvatsku se ona neprestano vraća. U slobodno vrijeme ona je najradije uživa u životu. Ona je najradije s ljudima. Snagu crpi iz svojih uspjeha. Iz svoga vjerništva i odnosa prema Bogu, ne samo u striktnom smislu vjerničkom i katoličkom, nego kao jednom simbolu samoodržanja. Ne podnosi laž, reagira užasno. Ne želite to vidjeti. Ne podnosi ona dosta toga, ali to ne pokazuje. Da je iz Metkovića, vidi se po naglasku. Ni po čemu. Od Italijana je preuzela životnost i šarm. Brzinu ekspresije. Jelinela u svom filmu je, a zove se Pod suncem Toskane. Taj film se zove Sama. Ajde recimo ovako da bi glumila Alma Prica. Pa ja sam mislio da ona glumi u tom filmu. Posljednja rečenica njezine autobiografije bila bi ne bojte se. Svaka osoba u biti slobodna da promijeni neku osobnu tragediju u ljudski trijumf. I to je pouka unutarnjeg Boga u tebi. Kroz svoj posao upoznali ste mnoge ugledne i moćne ljude. Je li vas neko posebno dojmio? Mogu istaknuti samo jednu poznatu osobu koja me dojmila tada u tom trenutku i ušla je u moje srce i cijeli život je i pratit će me kroz cijeli život u srcu. Papa Ivan Pavao II. Susret, dodir s njim, njegov prodorni pogled kad mi je uzeo ruku i kad mi još rekao hvala, u tom trenutku su mi počele teći suze. Ne znam zašto, a kad je umirao, bila sam na Karijskim otocima, dakle trebali smo uživati na odmoru. Ja sam bila u hotelskoj sobi zatvorena, plakala jer sam gledala televiziju, prijenos njegovih zadnjih dana i ovaj buletin medicinski koji su najavljivali kritično stanje pape. Mm-hmm. On je bio posebna. Nešto posebno, da. Jedna posebna pojava u mom životu. Uh-huh. Što se tiče drugih poznatih, znate, na žalost ili na sreću, ljudska priroda se mijenja. I često se mijenja kompatibilno socijalnom statusu ili institucijskom statusu. Dakle, te promjene koje su izazvane jednim novim institucijskim, političkim statusom i tako dalje, mogu djelovati na promjenu karaktera, ponašanja i tako dalje. Tako da mnogi nas razočaraju. Eto, ne želim to reći jer zahvalna sam Bogu što imam tu privilegiju da kažem da jednostavno neki ljudi postanu drugačiji od onih koje smo zamišljali da jesu takvi ili one koji smo poznali prije, tijekom svoje vladavine, takozvane tog institucijskog trenutka i nakon toga. Uh-huh. I mogu reći da ih je prošlo jako puno i da mi mnogi od njih čine milo. Čine mi milo. Da, kako se mijenjaju. Kako se mijenjaju ljudi, da. Međutim, volite Hrvatsku. Nedostaje li vam, da li razmišljate recimo o nekom povratku ili je nostalgija ipak bolje rješenje iz Italije? Pa, mislim da nisam nikad otišla iz svoje domovine. Mm-hmm. Na neki način sam uvijek bila vezana, posebno tijekom rata i nakon rata. Svoja najveća prijateljstva i dan danas imam ovdje u svojoj domovini. Razlog zbog kojeg ako želim se osjetiti dobro, ako se želim provesti, ako želim slaviti nešto, to uvijek radim u svojoj domovini. Zato što se tu osjećam drugačije, tu se osjećam dijete ove zemlje koja mene ipak dala. Mm-hmm.
Evo, doktorice Sršen, došli smo do kraja emisije. Hvala vam na ovom inspirativnom i zanimljivom razgovoru. Puno uspjeha u daljem radu i životu. Hvala vam. Hvala vama. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naša gošća bila je doktorica Nela Sršen. Budite s nama ponovno u utorak u isto vrijeme. Srdačan pozdrav.